Govorili ste u ovom malo pre govoru o nepotrebnom izlaganju hrvatskih vojnika riziku, odnosno da ih ne treba izlagati takvom riziku. U ovom trenutku je to poprilično aktualno. Hoće li hrvatski vojnici ići u zemlje NATO-a na granicama sa Rusijom i... I to ćemo vidjeti. Zatražili NATO da Hrvatska bude dio borbene skupine, jedna od borbenih skupina, to ćemo, kako ćemo se postaviti? Borbenih skupina gdje? U zemljama NATO. Nije isto u Mađarskoj borbena skupina. Dobro, kako ćemo dakle, se nije isto borbena skupina dakle, za potrebe zajedničkog generiranja snaga NATO-a, recimo na Balatonskom jezeru između Hrvatske, Slovačke i Mađarske, ili Hrvatska vojska na prvoj liniji u iščekivanju napada. I tako šta 5 godina sljedećih. U tenzi. Hoćemo ove ljude slati tamo za 2-3 godine. Zašto? Zašto bi to radili? Hoćemo li slati u Baltičke zemlje, u Poljsku? Vidjet ćemo. Dakle, sve ćemo na ad hoc osnovi utvrđivati. Barem ja kao vrhovni zapovjednik i onaj koji potpisuje naredbu. Sabor to uvijek može dvotrećinskom većinom poništiti i ići u avanturu. Može. Njegovo pravo i odgovornost. Ministar obrane rekao je da u ovom trenutku planova nema, ali da se njima radi. Njega se o tome ne pita, niti će on o tome odlučivati. To su stvari najviše državne politike, ali zaista najviše. I na kraju Sabora. Sabora, koji to može pustiti običnom većinom, žetom većinom, može se zainteresirati i o tome debatirati ozbiljno. Dakle, nema zezanja sa ovim. Gledamo već mjesec dana kako se jedna siromašna, nažalost, iz godine u godinu devastirana država dodatno uništava. Sa podgrijavanjem panike, gdje oni sami pozivaju da se tenzija smiri u Ukrajinu. Njihov predsjednik, njihovi ministri, zadnjih nekoliko tjedana. Da se smiri tenzija. Hoće to da oni vašeg da znaju bolje u trenutku. Dakle, mi moramo vjerovati, ok, ja vjerujem. Da, vjerujem da je 40.000 ruskih vojnika u Bjelarusu i u jednoj vojnoj oblasti u Rusiji dovoljno da se okupira i napadne grad od 3 miliona ljudi u kojem ima 20.000 komunalnih redara. 30.000 vojnika znači 20.000 borbenog postroja, otprilike. Dakle, to slušam i ja tome vjerujem. Hrvatska ima 500.000 branitelja na 4 miliona ljudi. A tamo je kao moguće da se tako... Dakle, nakon ovoga će se nekim stvarima teško vjerovati. Teško će se vjerovati. Naprosto, na ovakvim stvarima se gubi kredibilitet ako se pokaže da nije bilo sve točno.